také málo. Radit ću više na sebi, postaću bolja osoba. Da, tako je, cijeli svijet je uz tebe, samo naprijed. Vi ste novi ovdje, ja sam Kazimir Grabovac. Sanja Ivanović, drago mi je. Kako vam je raditi u školi? Joj, daj, ajde, vidim kako možeš sama. Nisam imao pojma da je stara bila u dugovima. Kazimira su smjestili u moju bolnicu, ako vas to zanima. Što će biti s njim dalje, nemam pojma. Nije baš da me briga za tog Šonju. Ja sam vam ispričao svoju priču.